Predsjednik Vlade Republike Hrvatske najavio obustavu nastave od ponedjeljka. Stožer civilne zaštite grada Zaprešića pozvao građane da ne paničare. Velike gužve na graničnom prijelazu Macelj. Građani praznili police u dućanima, tržnice i dalje pune. U Brdovcu mobiliziran stožer civilne zaštite. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti Televizije Zapad. Nakon održanog sastanka s Nacionalnim stožerom civilne zaštite, predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković izvijestio je javnost da se od ponedjeljka na 2 tjedna obustavlja nastava u osnovnim i srednjim školama te ustanovama visokog obrazovanja, a isto se odnosi na dječje vrtiće. Roditelji koji nemaju mogućnost ostati kod kuće ili na drugi način zbrinuti djecu, moći će ih odvesti u školu ili vrtić jer će nastavnici i odgojitelji organizirati prihvat i boravak. U skladu s navedenim, isto će se primijeniti i u školama i vrtićima na području grada Zaprešića. A s obzirom na novonastalu situaciju, gradonačelnik Željko Turk donio je odluku da će za djecu koja u naredna 2 tjedna neće biti u vrtićima, troškovi biti podmireni iz gradskog proračuna, odnosno da će se umanjiti mjesečni iznos kojeg plaćaju roditelji za smještaj djece. I gradonačelnik grada Svete Nedelje danas je donio odluku o privremenom prestanku rada dječjeg vrtića Slavuj, te preporuku o privremenom prestanku rada ostalih predškolskih ustanova i obrta za čuvanje. Ukoliko to zbog objektivnih razloga u pojedinim slučajevima nije izvedivo, u vrtiću će se osigurati osnovni uvjeti za nužan boravak djece. U Zaprešiću se održala izvanredna sjednica stožera civilne zaštite grada. Otkazuju se sva javna okupljanja, bez obzira na broj sudionika. Građani se pozivaju da ne paničare, a u Zaprešiću za sada nema zaraženih, a manji broj građana je u preventivnoj samoizolaciji. Glavna poruka građanima s održane izvanredne sjednice stožera civilne zaštite grada Zaprešića je da nema razloga za paniku, no građani se trebaju pridržavati naputaka stožera. Valja izbjegavati boravak u prostorima sa više ljudi te paziti na higijenu. Kao što smo već dali izjavu i umetnili na platforme, je ograničenje skupova, ukidanje skupova u organizaciji grada i gradskih poduzeća koje su u gradskom vlasništvu. Sugestija građanima da se ponašaju sukladno ovoj našoj izjavi. Dakle, smanjiti kretanje, ne paničariti, smanjite boravak u zajedničkim prostorijama, dakle sa nepoznatim ljudima. Nemojte se opskrbljivati previše da vam se ta hrana i to sve skupa ne bude pokvarilo, jer lanci opskrbe su uredni i naše police će u dućanima biti i dalje pune. Na Zaprešićkom području trenutačno nema oboljelih od koronavirusa, tek je manji broj građana u preventivnoj samoizolaciji. Momentalno na području grada Zaprešića nema oboljelih osoba. Imamo nekoliko osoba, to su uglavnom vozači koji su u samoizolaciji. Njihovi liječnici im otvaraju bolovanje i za vrijeme tih 14 dana moraju biti u izolaciji, smanjiti sve socijalne kontakte, ne odlaziti okolo, nego svakodnevno se javljati meni u epidemiološku službu, pratiti temperaturu, imali kakvih promjena što se tiče kašlja i drugih simptoma. Svi građani koji sumnjaju da imaju simptome koronavirusa, dužni su se javiti svom doktoru opće prakse. Ako ste slučajno febrilni, javite se svome doktoru opće prakse i u ovome na internetu imate i broj Zavoda za javno zdravstvo, dežurnog broja gdje bi se vi trebali javiti ukoliko imate bilo kakve respiratorne probleme, odnosno nešto što vas navodi da bi mogao biti koronavirus. Također sve gradske institucije opskrbljene su dezinfekcijskim sredstvima kao i plakatima s uputama o ponašanju. U Krapinsko-zagorskoj županiji održana je konferencija za medije na kojoj su župan Kolar i njegov zamjenik Ferek Jambrek komentirali veliku gužvu na graničnom prijelazu Macelj te apelirali na povećanje broja sanitarnih inspektora koji djeluju na tom graničnom prijelazu. Također, za sve vozače kamiona koji čekaju, organizirana je prehrana i voda. Momentalno na Macelju, na ulaz u Republiku Hrvatsku, je kolona od preko 10 km. Preko 500 kamiona čeka na ulaz u Republiku Hrvatsku i u posljednjih 24 sata na graničnom prelazu Macelj je izdano 32 rješenja o samoizolaciji, a to je za ljude iz čitave Republike Hrvatske. To vam dovoljno govori o tome
koliki je pritisak na granični prelaz Macelj, s time da na njemu rade 4 sanitarna inspektora, što naravno da nije dosta. Mi znamo da je problem ljudstva, ali eto, apeliramo, a i znamo da stožer radi na tome da granični prelazi koji su najviše opterećeni dobe i najveći broj ljudi, kako ne bi bilo tolikog čekanja. Gore smo odvedli i organizirali dovoljan broj i potreban broj voda i prehrane za ovaj vikend. Znači, radi se o danas, sutra i eventualno o nedelju, svi kamioni koji će ući, svi vozači, svi ljudi i osobna vozila koji će čekati dobit će potrebne ono što treba. Znači, pričamo o vodi i pričamo o prehrani. Dok su ljudi u proteklim danima ispraznili police u trgovinama, štandovi su na gradskoj tržnici i dalje opskrbljeni povrćem i voćem. Sa građanima smo provjerili i skladištali namirnice i zašto. Tržnica je ovoga petka vrvjela ljudima, a tamošnje smo sitne proizvođače priupitali kako stoje s prodajom životnih namirnica, kakve prilike vladaju ovih dana zbog virusa te što se najviše prodaje. Najviše evo, krumpir, luk, mrkvica, znači ovo sve što može jedno vrijeme stajati. Više ova zelenjava, to je tak za recimo za nekih tjedan dana, možda uglavnom prodaja danas luda. Ove dana je bilo jako slabo, ali danas koda je smak svijeta. Koda je smak svijeta, ljudi se ponašaju ono trgovačke centre, pelješidu, sve, mislim, to je strašno. Ali ove dana je bilo jako slabo. Da onoliki WC papir kupujem i ne znam što. Ljudi su totalno poludili. Mi smo na selu, mi imamo svašta, mislim, namjenice imamo dosta. Tržnica je zadovoljavajuća. Ima, da, robe dosta. Nije se prazna, ali vidim da je puno manji. Jeste primijetili koje namirnice nedostaju? Nisam baš, išla sam za mesa, vidim da nema što sam htjela. A je li u trgovačkim centrima i prodavaonicama stanje drugačije, te kojim se namirnicama ljudi opskrbljuju? Viš da je kava unutra, bosanska džezva, nema nikakve korone. Jo, pa ne znam, ljudi uzimaju, ko da je badala. Gužva je, gužva je. Nema WC papira. Nismo mi u ratnom stanju. Koronavirus je jedno. Stvari u tome što nema, očito da nema lijeka, a u stvari ko zna da li ima. Moje mišljenje je da je to sve umjetno napravljeno. Budemo smršali, su veli da smo jako debeli nacija, ne? Evo vidite, kaj drugo. Kao da je Božić ili Nova godina. Po dvoje kolica ljudi voze. To stvara jednu neugodnost kod onih drugi koji tako ne misle. To je ljudska nepromišljenost. Ljudi se boje, u strahu su, ali bez veze, nema panike. Ali ponavljamo, gradske vlasti naglašavaju da nema potrebe za panikom oko opskrbe hranom, jer lanci funkcioniraju kao i prije. Sukladno planu djelovanja civilne zaštite na području općine Brdovec, mobiliziran je stožer civilne zaštite. Kako bi zaštitili svoje zdravlje kao i zdravlje bližnjih, građane se poziva na odgovorno ponašanje. Po naputku kriznog stožera, općina Brdovec održala je sjednicu stožera civilne zaštite. Iz općine mole građane da razmišljaju preventivno i odgovorno, pogotovo one koji su se nedavno vratili iz inozemstva. Zamolimo roditelje na odgovorno ponašanje. Ako putuju, da onda kad se vraćaju, eventualno ako su potencijalno opasni, da se iskontroliraju, da ne zaraže djecu. Djeca nisu u ovom slučaju ugroženi, ali mogu biti prenosioci. To je ono bitno. Oni imaju djede bake i mogu biti opasni za djede i bake. Opasnost postoji kod ljudi koji se kreću u velikim grupama ili u javnom prijevozu. Dane su upute i za osobe kod kojih postoji mogućnost da su zaraženi. Najstrože je zapravo zabranjeno otići u bilo kakvu zdravstvenu ustanovu, jer samim time vi zarazite cijelu čekaonu i potencijalno zdrave ljude. Znači, u tom slučaju se pacijent mora javiti obiteljskom liječniku telefonski ili dežurnom epidemiologu. Na internet stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo dostupni su kontakti telefona za epidemiologe po svakoj županiji. Iz općine su naglasili kako mjesta za paniku još nema, te da su sve mjere koje poduzimaju preventivne kako bi se spriječilo daljnje širenje zaraze. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sljedeći ponedjeljak u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.